Što se tiče ovih tema vezanih za letjelicu, jučer sam ujutro komentirao vezano za ove prve informacije koje sam tada imao. Ono što svakako se pridružujem i drugima iz državnog vrha, ono što nikako mi nije jasno i na što očekujemo odgovore od NATO-a, prije svega kako je moguće da ovako velika vojna letjelica za vrijeme rata u Europi sleti, sruši se usred glavnog grada jedne NATO članice. Znači, to je nešto što prije svega NATO treba dati odgovor. Naravno, očekujemo isto tako da se završi očevid i istraga državnog odvjetništva i da tu saznamo što više informacija zapravo ko je upravljao letjelicom i kako ona završila ovdje. Međutim, prije svega NATO treba dati odgovor kako je moguće da se ovaj opasni incident dogodio, jer je on itekako ugrozio građane grada Zagreba. Znači, podsjetit ću, nevjerojatna sreća gdje je se srušila letjelica sa svim komadima letjelice na zelene površine, da nitko nije u tome stradao, međutim to zahtjeva ozbiljne odgovore. I ono što moram priznati da mi isto tako dosta smeta jesu informacije u stranim medijima jučer, gdje čitam da se letjelica, tako velika vojna letjelica, srušila u predgrađu Zagreba ili da se srušila pored Zagreba. Ne, nije se srušila pored Zagreba, srušila se usred Zagreba, u gusto naseljenom području, i nije se srušila u nikakvom predgrađu. Znači, to je nešto što se nikako ne bi smjelo događati i tu sad institucije treba dati odgovor kako uopće se to dogodilo i kako se više nikad ne ponovi. Hvala. Može, idemo raditi.